Da, iz Minhena tokom dana će Josip Perković nakon 5,5 godina što je proveo u njemačkom zatvoru doći u Hrvatsku, u Zagreb, kako bi u Hrvatskoj nastavio izvršenje kaznene sankcije. Najprije će biti odveden u Remetinec gdje će u dijagnostičkom centru biti utvrđeno u koju kaznionicu u Hrvatskoj će biti upućen. Očekujemo da će u Remetincu biti ne više od 4 tjedna. Dakle, u ovom trenutku postoje dva problema. Jedan je sigurnosni problem, jer postoje određene informacije da bivši teroristi koji su po Njemačkoj napadali jugoslavenske ciljeve ili postavljali eksplozive ili vršili ubojstva, planiraju se osvetiti Josipu Perkoviću u zatvoru. Pa taj sigurnosni element je najveći problem, a drugi je problem što u njemačkom zatvoru nije imao odgovarajuću medicinsku zaštitu. Naime, Njemci su zauzeli stav da on i tako ide u Hrvatsku pa da na njega neće trošiti novac. Kao primjer će se pokazati da su mu zub jedinicu, prednji zub, izvadili, a nisu liječili. U 21. stoljeću to je jednostavno nepojmljivo. Najvažnija stvar je što je još uvijek pred Europskim sudom za ljudska prava naša tužba koja tvrdi da u Njemačkoj Josip Perković nije imao pravo na pošteno suđenje i nepristran sud. Već je tamo od studenog prošle godine, a kako znamo da se neosnovane tužbe odbacuju unutar 2-3 mjeseca, postoji vjerojatnost da će ta tužba ipak ići pred sudsko vijeće. Ako uđe u raspravu pred sudskim vijećem, smatram da su nam šanse velike, jer je ta tužba koncipirana upravo na nespornoj i dugogodišnjoj praksi Europskog suda za ljudska prava. Naime, sudi je sudac koji je ušao u suđenje sa predubjeđenjem o Perkovićevoj krivici i to je jednostavno po praksi Europskog suda neprihvatljivo.